Prateći dijagrami vremenskog proročanstva koji se odnose na žetvu i stvari povezane sa gospodinovom prisutnosti i uspostavom kraljevstva, nalaze se na 131. i 132. stranici tiskanog izdanja ove knjige. Gotovo 2000 godina pateći, progonjeni, samožrtvujući, posvećeni, nestrpljivo su čekali gospodarev povratak. Vjerni Pavli, gorljivi Petri, puni ljubavi Ivani, odani Stjepani, blage Marije i nježne i velikodušne Marte, dugi red odvažnih ispovjednika istine pod cijenu mučenja i smrti, i trpeći mučenici, i neki od vjernih otaca i majki, i braće i sestara u Izraelu koji su ponizno hodili s Bogom u manje olujnim vremenima, niti su se postidjeli, niti uplašili priznati Krista i nositi njegove poruge, niti biti drugovi onih koji su bili prekoreni zbog istine. Ti, nakon što su izvojevali dobru borbu vjere, položili su svoju bojnu opremu i od tada čekaju obećanu nagradu kod gospodarevog pojavljivanja. Poslanica Hebrejima 10. poglavlje 33. redak i druga poslanica Timoteju 4. poglavlje 8. redak. I sada on je došao. Gospodin je zaista prisutan. I blizu je vrijeme za podizanje njegovog kraljevstva i za uzvišenje i proslavljenje njegove vjerne nevjeste. Dani čekanja na njegovu prisutnost sada su prošlost i blagoslovljenost onih koji su čekali davno prorečena sada je naša. Oku vjere on je sada otkriven sa proročanskom svjetiljkom i sa punim krajem žetve. Vjera i sadašnje radosti vjere ustupit će mjesto ushićenim radostima potpunog ostvarenja naših nada, kada će oni koji će biti smatrani dostojnima postati poput njega i vidjeti ga onakvog kakav jest, licem u lice. Druga poslanica Petrova, prvo poglavlje 19. redak. Bilješka kaže, kraj žetve najvjerovatnije će uključivati spaljivanje kukolja, kraj bilješke. Kako je prikazano u usporedbi koja to ilustrira, prva stvar koju je gospodin napravio po svom povratku bila je pozvati svoje sluge i razračunati se s njima. U razračunavanju sa slugama koji su vjerno koristili svoje talente, nastojeći upoznati i vršiti njegovu volju, usporedba pokazuje da je svaki, nakon što je bio ispitan i iskušan, ušao u radost svog gospodara prije nego prima obećanu vlast. Mi sada vidimo da se ta usporedba ispunjava, i to prije našeg učešća u vladavini. Čak i prije nego su neprijatelji poraženi, svakom vjernom je dopušteno dobiti jasnije gledište o dolazećem kraljevstvu i slavi i velikom dijelu milenijskog dana koji sviće, i to gledište o velikoj obnovi koja će za kratkim biti ostvarena za cijelo čovječanstvo posredstvom Krista i njegove proslavljene crkve, radost je gospodinova u kojoj im je dopušteno učestvovati. Dok tako stojimo, tako rekuć, na visinama Pizge i vidimo veličanstveni izgled netom pred nama, naša se srca raduju u gospodinovom velikom planu sa neizrecivom radošću. I premda mi shvaćamo da je crkva još uvijek u pustinji svog poniženja i da čas njenog stvarnog trijumfa još nije u potpunosti došao, ipak, videći pokazatelje njegovog brzog približavanja i sa vjerom razabirući zaručnikovu prisutnost, mi podižemo naše glave i radujemo se
znajući da se naše iskupljenje približilo. O kakvu puninu blagoslova i razloga za radost i zahvalnost sadrži ta istina! Zaista, Gospodin je stavio novu pjesmu u naša usta. To je veličanstvena himna prvu notu koje je pjevao anđelski zbor kod rođenja djetešca Isusa. Evo, javljam vam dobru vijest o velikoj radosti koja će biti za sav narod. Hvala Bogu, njeni skladni zvukovi će dugotrajno ispunjavati zemlju i nebo sa vječnom melodijom. Kako blagoslovljeno djelo spasenja, obnova koje on dolazi ostvariti, napreduje prema svom slavnom vrhuncu. Radost svijetu, Gospodin je došao. Neka zemlja primi svog kralja. Neka mu svako srce pripremi mjesto. I nebesa i priroda pjevaju. On će vladati svijetom sa istinom i milošću i dokazati nacijama strogost svoje pravednosti i čudesa njegove ljubavi. Šesto poglavlje. Dijelo žetve. Uvod. Karakter dijela žetve. Sakupljanje pšenice. Objedinjavanje i vezivanje i spaljivanje kukolja. Njihovo porijeklo i obilan rast. Uništeni poput pljeve židovske žetve. Naglašena vremenska podudaranja. Odbacivanje, postupan pad i konačno uništenje Babilona. Pečaćenje slugu Božih prije nego pošasti dođu na Babilon. Suđenje ili ispitivanje i kao sistema i pojedinačno. Ispit židovskog sistema predodžben. Ispitivanje i rešetanje pšenice. Mudre, odvojene od ludih djevica, odlaze na gozbu. I vrata su se zatvorila. Daljnji pregled i odbacivanje nekih. Zašto i kako? Kraj nebeskog poziva. Vrijeme je skraćeno. Neka ti nitko ne uzme krunu. Sluge 11. sata i pobjednici. Žetva je naziv koji daje opću ideju o tome kako bi se djelo trebalo očekivati da se odvija između datuma 1874. i 1914. To je vrijeme berbe, a ne sijanja. Vrijeme ispitivanja, obračunavanja, utvrđivanja i nagrađivanja. Žetva židovskog doba bila je praslika žetve ovog doba. Promatranje i usporedba različitih obilježja te žetve donosi nam vrlo jasne ideje glede dijela koje treba biti obavljeno u sadašnjoj žetvi. U toj žetvi posebna učenja našeg Gospodina bila su takva da sakupe pšenicu, koji su već bili takvi, i da odvoji pljevu židovske nacije od te pšenice. I njegova su učenja također postala sjemenom za novo razdoblje, koje je otpočelo, kratko nakon što je nacija Izrael bila odbačena, na pedesetnicu. Trebalo bi posebno imati na umu riječi našeg Gospodina, njegovim učenicima, kad ih je poslao tijekom svoje službe toj crkvenoj naciji, kao dajući dokaz da je njihovo posebno djelo onda bilo žetva, a ne sijanje. On im je rekao, podignite svoje oči i pogledajte polja, jer su već bijela za žetvu. I onaj koji žanje prima plaću i sabire urod za život vječni. Evanđelje po Ivanu, 4. poglavlje, 35. i 36. redak. Kao glavni žetelac u toj žetvi, kao što je također i u ovoj, Gospodin je rekao pod žeteocima, ja sam vas poslao žeti ono oko čega se niste trudili,
drugi, odnosno patrijarsi i proroci, i drugi sveti ljudi davnine su se trudili, a vi ste ušli u njihov trud, požeti plodove tih stoljeća napora i staviti taj narod na ispit sa porukom približilo se kraljevstvo nebesko. I kralj je prisutan. Evo kralj tvoj dolazi. Evanđelje po Mateju, 10. poglavlje, 7. redak. Evanđelje po Ivanu, 12. poglavlje, 15. redak. I knjiga proroka Zaharije, 9. poglavlje, 9. redak.